Dobro večer, poštovani gledatelji. Vi gledate vijesti Posavske televizije. Udruga djece i roditelja djece s posebnim potrebama Oraške općine ovaj tjedan organizira Dane otvorenih vrata. Što se tiče same manifestacije, ona se zove Dani otvorenih vrata. Manifestacija traje 5 dana od 12. do 16. od 12. do 17. sati. Ona ima za cilj da jednostavno otvori udrugu ka općini Oraše, ka građanima i ne samo općini Oraše, nego i šire, tako da smo svaki dan osmislili određene aktivnosti. Jedan dan, odnosno ovaj današnji prvi dan, imamo jednu centralnu manifestaciju, otvorenje ove manifestacije. Već sljedeći dan imamo druženje na nivou županije, sve udruge na županiji. Ja pozivam sve građane od 12 do 5, svih ovih 5 dana, ovaj tjedan, da dođu na ovaj božićni sajam i gdje mogu kupiti određene božićne nakite od djeci za jelku. Evo, ja sam se odazvao da se upoznam sa radom ove udruge, sa problema koje oni imaju, sa planovima, ciljevima i sa očekivanjima koja su im od lokalne vlasti. Mogu reći da sam se iznenadio što se oni rade, koji obim i koliko članova imaju, koliko djece im dolazi, s kojim problema su se susretali u prošlom vremenu i da su sad u jednom dobroj poziciji, da imaju jednu dobru zgradu, da imaju različite djecu sa različitim potrebama, da se najviše radi volonterski i da vidim da ima dosta i volontera koji se pomalo uključuju u rad i profesionalaca i ovih amatera koji žele dati svoj doprinos. Danas smo imali priliku vidjeti ovdje, dakle, rad te djece koja sa velikim zadovoljstvom, sa velikom radošću prave razne razrednice, odnosno čestitke povodom Božića i Nove godine. Udruga organizira 5 dana, dakle, na području općine Oraše, otvorena je ovih 5 dana, iako ne smije ostati samo na tom, dakle, ona je otvorena za svo stanovništvo naše općine i mi jednostavno možemo zaželjeti njima uspješan rad i sretnu i zdraviju sljedeću 2017. godinu. Danas smo se okupili u prostorijama Udruga roditelja djece osoba sa posebnim potrebama, gdje je održana jedna prezentacija. Predviđeno je, znači, da se naprave Dani otvorenih vrata u udrugi, to je od danas pa do petka, koji će trajati za sve građane i one osobe koje god budu htjela se izrazile želju da bi došle, obišle, da se upoznaju sa radom, problematikom, da vide udrugu, kako šta se radi. Policija Brčkog distrikta održala je predavanje o upotrebi pirotehničkih sredstava. Mi po srednjim školama i osnovnim školama, bude naših školskih policajaca, provodimo ovu akciju s ciljem osnovno da se smanji upotreba pirotehnike za vrijeme novogodišnjih i božićnih praznika. U tom pravcu prošle godine smo imali značajnih rezultata, odnosno bilo je već pozitivnih impresija na ove naše radnje, tako da smo i ove godine kroz rad policije u zajednici pokrenuli široku akciju koja ima za cilj prije svega ukazivanja građanima kako mogu bezbjedno koristiti pirotehnička sredstva i na kojim mjestima. Važno je ovdje napomenuti da korištenje pirotehničkih sredstava kojima se uznemiravaju građani ili se narušava javni red i mir u većem dijelu podliježe sankcionisanju. Te kazne u skladu sa zakonom o javnom redu i miru Brčkog distrikta nisu ni malo blage. Dakle, radi se o kaznama od 100 konvertibilnih maraka do 1000 konvertibilnih maraka, gdje mogu policijski službenici izreći kroz prekršajni nalog. Međutim, nama nije cilj sankcionisanje, nama je prvenstveni cilj ukazivanje i podizanje svijesti na štetnosti koje mogu nastupiti, odnosno na povrede, prije svega, koje mogu nastupiti kod djece prilikom upotrebe pirotehnike.
Šef policije Brčkog distrikta svake godine donosi odluku kojom se dozvoljava upotreba pirotehnike, odnosno prodaja pirotehničkih sredstava klase 2. Međutim, mi i pored toga apelujemo na građane da ne koriste, da ne upotrebljavaju pirotehniku, jer zaista se može proslavljati ovi praznici i bez korištenja pirotehničkih sredstava, jer one mogu prije svega uznemiriti građane, mogu nanijeti štetne posljedice po zdravlje i tijelo onog ko koristi, a samim tim i drugih lica. Važno je ovdje napomenuti da mi imamo dobru saradnju sa građanima i da uvijek pokušamo na jedan način preventivno djelovati, međutim, ondje gdje prevencija ne da svoje rezultate, svakako represija, kada je u pitanju kažnjavanje, da rezultat. U Mostaru je predstavljena knjiga Fra Marija Knezovića Nisam šutio. Dok pravednici šute, oni drugi su glasni i uzimaju plijen iz usta ušutkanih. Ovaj citat samo je dio iz zbirke kolumni Fra Marija Knezovića, intrigantna naziva Nisam šutio. Punih 5 godina Fra Mario je objavljivao kolumne u katoličkom tjedniku Naša ognjišta i na taj način progovarao o, kako je sam kazao, onome o čemu je dužan govoriti. Jer Isus jasno kaže, govorite, bilo to zgodno ili nezgodno, to je poruka Svetog pisma. Zato sam ja pokušao progovoriti o mnogim stvarima o kojima mi zapravo svi negdje u svom srcu razmišljamo, ali nemamo možda ni mogućnosti, ni odvažnosti, ni hrabrosti da o tome progovorimo. Ono o čemu Fra Mario u svojoj knjizi progovara je društveno-politička i crkvena scena. Kroz analizu događaja oko nas ističe kako je želio potaknuti čitatelje da sami dođu do osobnog suda. Mislim da je danas vrlo važno govoriti, jer ulazimo u jednu, rekao bih, civilizaciju nametnute šutnje, a on je plod, ta šutnja je plod straha, uvjetovanosti, ljudskih obzira koji se danas na sve strane prostrli oko nas. Zato mi je ovo drago da sam mogao u ovoj knjizi Nisam šutio, otvoreno o crkvi, politici, društvenim događanjima, barem mnoge druge i učenije i izvrsnije pisce poticati da oni nastave pisati iz svog nekog pogleda o onome što je danas važno progovoriti čovjeku. Uz autora knjigu su predstavili profesor Božo Goluža i novinar Zoran Krešić, koji ipak ističe da je svima na duši ono o čemu Fra Mario govori. Međutim, nedostaje im hrabrosti da o tome i progovori. Zapravo, ono što Mario piše, ja bih rekao da nije nešto neka od priča, odnosno kolumni koji će dobiti Nobelovu nagradu ili neku književnu nagradu, ali zapravo imaju iznimno veliki društveno korisni rad, zapravo upozorava na brojne probleme devijacije unutar društva, pa i unutar crkve određene stvari, vrlo često zamjera i svojim kolegama unutar crkvenih redova, dakle vrlo otvoreno o stvarima za koje on smatra da ne odgovaraju ovome narodu. Zapravo on govori i svjedoči, ja bih rekao, na tragu novoga evanđelja, odnosno govori sve ono što bi trebala biti misija i većina, dakle, ljudi koja djeluju, rade ili propovijedaju ili govore javnu riječ. Iako nije uobičajeno da netko iz crkvenih redova piše na ovaj način, Krešić ističe da su upravo ovakve knjige ono što nam je potrebno. Važno je istaknuti kako sav prihod od kupljenih knjiga ide za izgradnju studentskog doma za siromašne studente i pučke kuhinje u Mostaru. Pregled sigurnosti na području Županije Posavske za mjesec studeni prezentirao nam je glasnogovornik MUP-a Županije Posavske. Kada je riječ o oblasti kriminaliteta, broj evidentiranih i obrađenih kaznenih djela je veći u odnosu na prošli mjesec za tek njih 3, odnosno 9,6%. Naknada otkrivenost je nešto manja u odnosu na prošli mjesec, dok je povećana u odnosu na studeni 2015. godine. Tijekom analiziranog perioda nismo zaprimili niti jednu prijavu kaznenih djela iz oblasti organiziranog kriminaliteta, odnosno terorizma, hoću reći teških zločina. Povećan je broj prekršaja protiv javnog reda i mira u odnosu na prošli mjesec za njih 5 prekršaja, odnosno 55,5%. Stanje u oblasti sigurnosti javnog prometa kao trećeg segmenta procjene temeljem kojih se i formira ocjena o stanju sigurnosti na području Županije Posavske se može analizirati, usporediti i ocijeniti kroz 2 oblasti. To su pregled prometnih nezgoda i pregled prometnih prekršaja.
Analizirajući pregled prometnih nezgoda, izvodimo zaključak da je došlo do smanjenja broja prometnih nezgoda u odnosu na prošli mjesec, i to za 17 nezgoda, odnosno 69,7%, te za 17 nezgoda ili 60,7% u odnosu na isto razdoblje mjesec studeni 2015. godine. Tijekom analiziranog perioda obrađene su 34 prijave kaznenih djela, u listopadu 2016. 31, a u studenom 2015. tek 23 prijave. Sve ukupno je razriješeno 41,1% kaznenih djela, u listopadu 58,1, a u studenom 2015. 39,1%. Sveukupno je kao izvršitelj kaznenih djela prijavljeno 14 osoba, najčešće su prijavljivana kaznena djela teške krađe i teška kaznena djela protiv sigurnosti prometa. Na području Županije Posavske ukupno je evidentirano i obrađeno 14 prekršaja po javnom redu i miru, tijekom prošlog mjeseca 9, a u 11. mjesecu 2015. sveukupno je prijavljeno 11 prekršaja. Na području općine Orašje ih je evidentirano 11, na području općine Očak 2, a na području općine Domaljevac Šamac se dogodilo samo jedno narušavanje. Poštovani gledatelji, bile su ovo još jedne vijesti Posavske televizije. Hvala vam za pozornost, gledajte nas i sutra u isto vrijeme.